Mario, tri puta divna, neka naše srce bude tvoje svetište. Poštovani slušatelji Radio Marije, upravo slijedi emisija Kraljice šalji nas od srca do srca. Emisija koja govori o pokretu Gospe hodočasnice Šenštatske. Majka, tri puta divna kraljica i pobjednica, poziva nas da je molimo da odgaja našu djecu, da ih oblikuje u ono što je Bog u njima zasnovao. Urastajmo u Mariju, dopustimo da Majka Božja sve čini dok tri srca ne zakucaju zajedno kao jedno, ono Majke Božje, njezina sina i naše. Srce Majke Božje je tu gdje je srce njezina sina. Ako sva naša dobra, materijalna i duhovna, predamo tri puta divnoj majci, ako joj ispostavimo bjanko punomoć, da ona napiše svoje želje, tada ona nas i naša srca uvlači u srce svoga sina. Majka Božja može za svoga sina učiniti sve, ali treba našu pomoć da bi spašavala duše. Naše srce, tvoje svetište. Hvaljen Isus i Marija, poštovani slušatelji Radio Marije, dobrodošli u emisiju Kraljice šalji nas od srca do srca. I danas je s vama u emisiji urednik i voditelj Daniel i za mix pultom i izbor glazbe Martina. Nastavljamo govoriti opet o tome kako naći put djetinjeg odnosa sa Bogom Ocem. Koji je to put koji nas najlakše vodi u djetinju narav i da bi mogli zvati Oca Nebeskog svojim ocem. Koji je u stvari normalan put za ostvarenje djetinjeg odnosa s Nebeskim Ocem? Normalan put je djetinji odnos prema zemaljskom, biološkom ocu. Ako izostanu prethodni doživljaji na prirodnoj razini, teško je očekivati da će na nadprirodnoj razini neki životni proces biti i ostati konkretan, jasan, siguran i trajan. Duša ne treba samo apstraktne, nego i lokalne, a posebno i osobne veze. Osoba
samo kroz osobu, kroz osobne odnose postaje čvrstih korijena i potpuna. Kao stablu bez korijena, tako i čovjeku bez ukorijenjenosti koja se u mnogim oblicima pojavljuje u nižem prirodnom poretku. Brzo bude izbačen iz nje i ne može dovoljno duboko urasti u viši poredak, u ono nadprirodno. To je uobičajeni slučaj. Iznimke potvrđuju pravilo. Mi smo kao čulna bića upućeni na čulne doživljaje o prirodnom poretku, djetinjem predanju Božijem očinskom autoritetu. Vrlo često nedostaje stanje nagonske podsvjesne ispunjenosti i obuhvaćenosti. Ako taj doživljaj očinskog autoriteta u prirodnom poretku na neki način ne postoji, bilo kod biološkog ili takozvanog zemaljskog oca, dakle, ako na neki način ne postoje duboki djetinji doživljaj prirodnog poretka, tada ćemo na cijeloj liniji utvrditi užasnu tragediju, ne samo za pojedinca, nego i za cjelokupnu današnju kulturu. Kako iskustvo pokazuje, nebrojeno mnogo katolika ne postiže dubok djetinji odnos prema Bogu Ocu, jer im nedostaje temelj u nižem poretku. Iz istog razloga nebrojeno mnoštvo ljudi vremenom oca na nebu postaje nestvaran. Pretvara se u potpuno apstraktan pojam. Bez transparenata nebeskog oca teško da ćemo ikada uistinu dokučiti stvarnost, realno postojanje, osobno postojanje nebeskog oca. Doživljaj Boga oca postaje funkcija u onoj mjeri u kojoj dijete ranije kroz prirodan doživljaj oca i majke dobilo popratni doživljaj zaštićenosti i sigurnosti. Ideal odgaja u ljubavi uvijek ostaje organska povezanost između prirodne, naravne i nadnaravne ljubavi. Ondje gdje nam je to jedinstvo uvijek pred očima, možemo biti sigurni da odgajamo ljudsko biće koje je u sebi uistinu ljudsko i uistinu božansko, koje je koliko je to moguće i samo sretno i može druge učiniti sretnima. Jednostrano usmjeravanje prema onostranome ne bismo trebali odgajati. Katolički čovjek orijentiran je ovostrano i onostrano. Domovina mu je ovdje na zemlji, posve prirodno je kod kuće u ljudskim srcima, no usmjeren je i onostrano te živi u Božijem srcu. Niče ukazuje na to. Nemamo dječjih zemalja jer više nemamo očinskih i majčinskih zemalja. Dodajem, nemamo Božjih zemalja jer više nemamo roditeljskih i dječjih zemalja. Ovo uopćavanje koje nalazimo u rečenici naravno u ovom obliku ne odgovara stvarnosti. Ova rečenica samo pokazuje smjer u kojem se određeni životni procesi orijentiraju u svom razvoju. Naša je zadaća u tome da u interesu Božjih zemalja brinemo prvenstveno o zemljama očeva i majki. Točno rečeno, reforma obitelji i obiteljskog života bitna je zadaća današnjeg dušebrižništva. Kada postoji stvaran prirodan doživljaj oca i majke, tada podsvjesan odnosno nagonski život duše djeteta ima dobru početnu poziciju. Intelektualno znanje može biti vrijedno i dobro, ali danas iznimno veliko značenje treba dati podsvjesnoj, porivnoj prožetnosti i ispunjenosti. Gdje je dakle dijete uistinu vezano uz oca, utiskuje se u narav, u podsvijest nagonska sigurnost života duše, a kroz stvaran doživljaj majke doživljaj zaštićenosti. Očinski autoritet daje pojedincu, ali i zajednici snažnu podršku.
U pretpostavke bića djeteta mladog čovjeka svakako se ubraja očinski autoritet. On djetetu, bez obzira radi li se o djevojčici ili dječaku, daje nagonsku svijest o autoritetu, a time i doživljaj sigurnosti. On daruje duševni i životni osjećaj zaštićenosti. Nije nam teško razumjeti kako se prema zakonu prijenose osjećaja takva nagonska sigurnost prenosi na Boga Oca, nagonska zaštićenost na Majku Mariju, a time i na Boga Oca. Sve je to moguće i dvojstruko i trostruko ako se uspije istodobno prosvijetliti um te prirodnom doživljaju Oca i Majke dodati još i prosvjetljeni lik Oca ili prosvjetljeni lik Majke. Onaj tko razumije sve te poveznice, taj pred sobom ima cijeli program reforme, veliki odgojni program. Odnos otac-dijete na prirodnoj razini odraz je odnosa otac-dijete u nadnaravnom poretku. Taj odnos otac-dijete u naravnom poretku je i sredstvo za postizanje odnosa otac i dijete u nadnaravnom poretku. I konačno, odnos otac-dijete u naravnom poretku je zaštita i sigurnost za isti taj osnovni odnos u nadnaravnom poretku. Ako to utvrdimo, tada imamo odgovor na sve one strašne probleme koji iznutra narušavaju današnji svijet. Ne poričemo da Duh Sveti sa svojim darovima neposredno i sam može darovati ono što očekujemo od prosvjetljenog sudjelovanja njegovih oruđa. Za nas kao odgojitelje ostaje pitanje želi li on to učiniti i smijemo li takve izglede koristiti kao sredstvo za uspavljivanje. Ako je ispravan osnovni odnos između očinske i majčinske strukture postojanja, između očinske i majčinske sile, tada je sama po sebi razumljiva zadaća i obaveza majke da djecu koja prirodno pronalaze put, prvo do njezinog srca, veliko nesebičnošću i predanjem prema zakonima efektivnog prijenosa vodi k ocu i tako postavi oca u prvi plan te ga učini nosivim središtem obiteljskog života. Tako zahtjeva prirodan zdrav poredak koji je danas, nažalost, vrlo rijetko prihvaćen i življen kao norma djelovanja i promjena. Tako treba promatrati i vrednovati nadnaravni poredak. Zašto će nas Majka Božja povesti ka dubokom djetinjem biću u odnosu prema ocu? Jer je to dio njezine zadaće kao majke u Božjoj obitelji. I jer majka zna da je u tom djetinjem biću naša istinska sreća. Otkuda to zna? Jer ima znanje i iskustva jer je doživjela kako nam pravo djetinje da očevoj volji želji daruje neizmjerni veliki blagoslov. Marijanski put nije samo jedan od mnogih puteva, nego izvanredan put k djetinjem biću u odnosu na nebeskog oca. A što s onim nebrojenim mnoštvima ljudi koji duhovno i duševno odrastaju bez oca? Bog je suvremeni gospodar srdaca svojih stvorenja. On ne poznaje samo normalan put kojim ih privlači k sebi. Nerijetko mora s ljudskog gledišta govoreći koristi zakone suprotnosti da bi došao do cilja. To znači da on daje da ljudi kojima je bio uskraćen dublji zemaljski doživljaj oca, to su cijele vojske ljudi, iste tamne pozadine uspoređuju te doživljaje s njim, onakim kakvim ga opisuje Sveto pismo, da bi njihovom umu kroz tako nastalu suprotnost još svjetlije zasjela božanska slika oca. Ako to uspije, moguće je da će postupno od tada do tad progriješno zabilježena zemaljska slika oca dobiti prosvjetljavajući sjaj. Unatoč tome iskustvo pokazuje da nerijetko do kraja života ostaje određeni grč, manjak opuštenosti, spontanosti
izvornosti i originalnosti ako na neki način ne dođe do naknadnog zemaljskog ili slično strukturiranog naknadnog doživljaja koji će obuhvatiti, ispuniti i prožeti ne samo osjećajni život, nego i nesvjestan život duše. Sveto pismo može dovesti do spoznaja suprotnosti, a onda i do doživljaja suprotnosti. Razum prikuplja crte Božijeg i Marijinog lika u Svetom pismu, te tako akumulira veliki fond slika Oca i Majke koji je Bog utisnuo. Kroz taj fond apstraktnih slika moguće uz pozadinu majka djetinjih doživljaja u roditeljskom domu vremenom ostvariti nadnaravni doživljaj djeteta, nadnaravni doživljaj oca i majke. Naknadni doživljaj pravog djetinjeg bića, naknadno kušanje doživljaja oca i majke pretpostavlja da mi dragi Bog daje oca majku, zemaljskog oca, zemaljsku majku po kojima mogu naknadno doživjeti sve ono što kao dijete u prirodnoj obitelji nisam mogao dovoljno ili uopće živjeti i doživjeti. Staru sliku oca u tom slučaju treba izbrisati ne samo teoretski, nego i na razini doživljaja. Ako stara bolesna slika oca iz djetinjstva ne bude izbrisana, nova slika ne može vladajući i savladavajući ispuniti srce. Može trajati i desetljećima dok taj posao bude dovršen. Stoga, onaj tko je u prilici zastupati oca i majku treba biti spreman za dugotrajno razdoblje kriza u novo prihvaćenom djetetu. Mora imati strpljenja. To mu ne bi trebalo biti teško ako poznaje unutarnje poveznice. Ta odgajatelji su osobe koje vole, koje nikad ne odustaju svoje ljubavi. Nedostatak djetinjeg bića mogu naknadno doživjeti i kroz često druženje s djecom ili ljudima djetinjeg bića. Ako kasnije u životu bude mogao darovati očinsku ili majčinsku ljubav biološkoj ili duhovno djeci, moguće je da ću u toj djeci životno iskusiti djetinje biće. Doživljavam pritom dvostruko probuđeno kreativno izvorno očinstvo ili majčinstvo u meni samome koji prodire do podsvjesnog života duše, te još usto djetinje biće nasuprot meni. Tako se u meni kroz taj doživljaj može produbiti djetinji nagon i potom prenijeti na vječnog Boga. Dragi slušatelji Radio Marije, slijedi jedan glazbeni broj, ostanite i dalje na valovima Radio Marije jer je u tijeku emisija Kraljice šalje nas od srca do srca. Sretna sigurnost, Isus je moj, njemu sam dao za život ja svoj, baštinik spasa, sretan sam ja, rođen od duha i krvlju spran. To je moj život, pjesma je to, hvaliti tebe, o Bože moj.
ja sretan sam s njim. Dok budan molim ili snivam snom, znam da je sreća tu gdje je on. To je moj život, pjesma je to, hvaliti te. Dragi slušatelji Radio Marije, vraćamo se u studio, nastavljamo s emisijom Kraljice Šaljina sa srca do srca. 036-312-400, ako netko želi se javiti u emisiju. Govorimo o putu kako doći do djetinje naravi. Sada ćemo malo govoriti o Mariji djetetu. O Majici Božjoj znamo kako nas uči dogma bezgrešnost začeća, da je bila slobodna od istočnog grijeha, time i pozitivno gledano, na jedinstven način ispunjena milošću, dioništvom u Božijem životu, u životu Spasitelja. Već je i samo zbog toga na jedinstven način kći očevo dijete. Znamo poučeni duhom vjere da poslije bogočovjeka ne postoji duša tako bogata milostima kao što je Marijina duša. Stoga ju očevi rado nazivaju Božjom kćeri. Kada grčke očeve upitamo o njihovom stavu Majci Božjoj, tada čujemo jednostavne, jasne, snažne riječi. Ona je jednostavno ta očeva kći. Mi bismo rekli jedinstveno to očevo dijete. Što to znači? Njezina djetinja narav nadilazi svaku zamislivu djetinju narav i jednog stvorenog bića. Cijelo biće Majke Božije usmjereno je na Krista, ali u Kristu i po Kristu na Oca. Zvoni. Poštovani slušatelji Radio Marije, imamo i jedan poziv.
Alo. Alo, da. Hvaljen Isuse Marija. Uvijek hvaljen Isuse Marija. Dobro došli u emisiju Kraljice, šalj nas od srca do srca. Da, da, evo slušala sam vas. Imam jedno pitanje da vam postavim ovako. Meni se čini ovo sad, ova emisija, ovo što sad iznosite, da je to negdje ovaj povezano sa usvajanjem djece. Naprimjer, uzmite vi normalni ljudi koji nemaju žene, zapravo bračni par koji nemaju djece. Dobro. Oni imaju tu želju jaku i njima trebalo prvo, a oni drugim što dvoje muški, dvoje ženski, ja mislim da to dolazi obzir, jer to nije od Boga, nije od prirode, nije ni od čega. Tako pa je. Vi to, kad budete imali vremena, kažete nam sve da ja ne bi ovaj čekala to. Može li? Može, može. Hvala. Može. Dobro. Hvala. Poštovani slušatelji Radio Marije, kao što je evo gospođa primijetila tu jednu, ajmo reći, taj jedan put kome sve ove riječi mogu biti upućene. Pa naravno, dosta današnjih parova imaju problem sa djecom, ne mogu dobiti dijete. Znam, imam i osobnih prijatelja koji su nakon dugo godina pokušavajući na prirodan način dobiti dijete, nuđene su im razne alternative, ali oni su ostali kod prirodnog. I kada nisu mogli dobiti dijete, oni su otišli u sirotište gdje su ostavljena djeca i posvojili dijete. Jer taj očinski nagon u njima, a srce puno ljubavi, znači bez razlike gleda na, znači njihovo srce gleda to dijete koje su oni mogli dobiti, možda doći prirodno, i voljeli bi ga i ljubili i odgajali, ali oni uzimaju, znači, dijete koje nije njihovo i odlučuju da ovaj toj djeci budu i otac i majka. To je stvarno što nas Isus učio. Da jedni druge ljubimo kao što on nas ljubi. Zašto je uzvišenije? Jer Isus rekao, pa pogani ljube one koji ih nije ljube. Tako i mi često možemo susresti oko sebe ljude koji ljube sve one koji su vezani njihovim prezmenom i njihovom krvlju, a sve ono ostalo imaju različitu sliku prema ljudima. A ovi ljudi koje je gospođa spomenula, uzeli djecu koji nikakve veze s njima nemaju i odgajaju ih kao svoje. To je ona ljubav o kojoj nam Isus govorio. Da ljubimo druge koji nam nisu ništa kao sebe samoga. Uzeti nekoga u svoj dom i podijeliti s njim ono sve što imam je, znači, svoje dati drugom. E to je ono, ljubiti drugoga kao samoga sebe. Jer sve što želiš sebi, sve što imaš za sebe, ti si to podijelio s drugim koji ti nije nikakva rod, krv. To je uzvišena ljubav. Nadam se da je gospođa zadovoljna s odgovorom. Prije svega moramo poći od toga da Majka Božja ne posjeduje samo izvanredno djetinje biće, nego neusporedivu nadmoćnu djetinju narav. Majka Božja bila je dijete ne samo po biću, nego i stavom cijele svoje duše. Imala je to što čini biće djeteta, savršeno predanje u iznimno dubokoj poniznosti, iznimno dubokom povjerenju, prevelikoj ljubavi. Majka Božja je uzor pravije djetinje naravi,
naučila se djetinjoj naravi od jedinorođenoga Sina Božjega. Onako kako Spasitelj kruži oko Oca, tako se podrazumijeva da Majka Božja kruži oko Oca, jer je po Spasitelju potpuno upućena na Oca. Kad klečimo pred Majkom Božjom i promatramo kako njezin život utječe samo Bogu i sami se osjećamo dirnuti u našoj najdubljoj čežnji. Marijina ljubav prema nebeskom Ocu ima dvojaki oblik. S jedne strane to je ljubav službenice, a s druge izvanredno nježna djetinja ljubav. Razlog Marijinog doživljaja neznatnosti je uvjerenost u njezin karakter stvorenja. U odnosu prema nestvorenom, neizmjernom, ona samu sebe nevjerovatno nježno i duboko doživljava kao neznatnu službenicu. Majka Božja je volju Božju učinila svojom vlastitom voljom, a Spasitelj se stoga uvijek iznova mogao krijepiti velikom istinom. Očeva volja vlada voljom njegove blagoslovljene majke. Čitav život Majke Božje je konkretiziranje volje Božje, stalna, apsolutna predaja očevoj želji i volji. Ecce ancillia Domini fiat. Iz ovoga možemo osjetiti beskrajno skromno djetinje predanje njezinog bića volje vječnog Boga. Savršena jednostavnost, savršena skromnost. Još ću jednom ponoviti, dragi slušatelji Radio Marije, da nam uđe u srce dvije stvari tako male, a onda u nama može biti Bog tako velik. Savršena jednostavnost i savršena skromnost je krasila Mariju. Djetinja narav, herojska djetinja narav najvišeg stupnja. Duh Sveti je se nadvio nad Majku Božju prilikom blagovijesti, a kasnije u dvorani posljednje večere još ga je jednom primila. Tako razumijemo kako je na blistavi herojski način mogla predstavljati ideal djetinje naravi. Šteta što je o njezinom kasnom životu tako malo rečeno. Ako biće određuje djelovanje Majke Božje i ako je ona na duboko prožimajući način bila očevo dijete, tada će s psihološkog aspekta na temelju zakona prijenosa života djetinju ljubav prema Ocu na produbljeni način darovati svojoj djeci. Ono što je psihološki utemeljeno bit će potpomognuto milostnim djelovanjem drage Majke Božje. Marijino posredovanje milosti povezuje se s tim psihološkim procesom. Ako ljudi koji su mi povjereni povedem k Majci Božjoj, ona će se na svoj način pobrinuti za određenu prijemčivost, sposobnost doživljavanja u odnosu na Oca. Marija, naša majka. Veličanstveni mirom Božja svemoć, mudrost i dobrota govore nad kaosom svijeta u jutro stvaranja. Neka bude svjetlost i bi svjetlost. Knjiga Postanka. Po drugi put je zemlja postala pusta i prazna, obavijena tminom. To se dogodilo kad se napunilo vrijeme, kad je Adamov grijeh nagomilao beskrajnu plimu prljaštine i mulja, te učinio gotovo nemogućim pogled iz tog blata gore prema živome Bogu. Po drugi put začula se Božja svemoć, mudrost i dobrota. Neka bude svjetlost, točno rečeno, neka bude Marija. I bi svjetlost, bi Marija.
svjetlim sjajem zablistana, zablistala je zvijezda spasa, Marija, i navijestila blisko sunce Krista Isusa. Rečenica Eke Mater Tua zauvijek će za sva vremena očuvati tu drugu riječ stvaranja. Koliko god puta se ponovno na obzoru skupe tmini oblaci, koliko god puta zemlja opet krene prema pustoši i praznini, Božja svemoć, mudrost i milosrdna dobrota ponavljaju nad ponorom. Neka bude svjetlost, neka bude Marija, evo ti majke. Tako se događa i sada, kada poput katrana crna tama prekriva zemlju. Svijet juri prema ponoru i čini se da izlaza više nema. Moćno i kao nikad do sad, nadaleko čujemo danas, dolinom suza šumi Božja riječ, svemogući mudrosti i ljubavi. Neka bude svjetlost, neka bude Marija, evo ti majke. Tako nam njegova usta govore kroz papinske objave zadnjeg stoljeća, kroz nedavne crkveno potvrđene pojave, kroz slom i nedjelotvornost svih dosad primijenjenih isključivo ljudskih sredstava. Zar tada nije samo po sebi razumljivo da srca i pogled neprestano upravljamo gore kako bismo primili Marijini blistavi lik sve dok ne padnemo na koljena, dok usta puna zanosa mole ono što nas svakdašnji život hrabro, odvažno ponavlja za njima, Mario, a ti naša majko. Dragi slušatelji Radio Marije, slijedi jedna prigodna pjesma uz ovaj tekst o Mario Majko. Oh.
Dragi slušatelji Radio Marije, u tijeku emisija Kraljica šalje nas od srca do srca. 036 312 400, ako se želite izravno javiti. Prije par dana smo slavili majku Mariju kao majku crkve. Gdje god je crkva bila u opasnosti, uvijek se utjecala Marijinoj zagovornoj majčinskoj službi i svjesno sklapala s njom savez ljubavi, zaštite i obrane. Uspjeh nije izostao, o tome postoje nebrojeni primjeri svjetske i crkvene povijesti. A budući da Petrovu lađu cijelom svijetu luje strahovito snažno bacaju amo tamo, pape stoga izrazito ukazuju na nju, stoga potiču na posvetu, na savez ljubavi s Marijom. Ako sebi cijeli svoj narod svakodnevno posvećujemo dragoj Majci Božjoj, ako na taj način dan za danom sklapamo savez ljubavi, tada u svojoj zemlji imamo pravo na domovinu pod njezinim plaštem. Možda se tada smijemo nadati da će naša domovina biti pošteđena velike katastrofe. Dragi slušatelji Radio Marije, želio bih podijeliti ovdje jedno svjedočanstvo s vama. Na početku pandemije koronavirus, 2 dana prije blagovijesti, Gospino pokretno svetište Gospe hodočasnice Gospe Šenštatske, kraljice i pobjednice, po njezinoj želji iznešeno je na brdo iznad grada Ljubuškog. I Gospa je u molitvi rekla: ovaj grad i ovu župu ću sačuvati. Bogu hvala, nakon završetka pandemije, upravo je grad Ljubuški bio jedini grad u Hercegovini koji nije imao zaraženi. Marija je ispunila svoju riječ, ispunila svoje nakanu i tako bi trebali svi mi, kada dođe neki problem, u djetinjem povjerenju i djetinjoj naravi sa majkom Marijom i s Isusom zatražiti zaštitu za nas i one oko nas. Marija sluša, Isus sluša, samo mi to trebamo sa djetinjom vjerom zatražiti. Ljubuški je bio jedini grad u kojem su se svete mise održavali bez prekida. Ljubuški je bio grad u kojem su dolazili ljudi na svetu misu iz raznih mjesta u Hercegovini. Dolazili na utorke svetog Ante i tako zahvaljuju i Mariji i svetom Anti da su mogli svakodnevno bez prekida primati svetu pričest. Marija hodočasnica želi svaki grad staviti u svoje srce, ali ona traži isto tako i zagovornike koji će u ime grada stati pred Mariju Isusa i to htjeti i tražiti i moliti kako za sebe, tako i za sve one oko sebe. No ako je Božjim planom drugačije određeno, možemo biti sigurni da će se Majka Božja pokazati velikom odgojiteljicom našeg naroda, koji će kroz oluje vremena postati što sličniji Kristu raspetom, pobjedniku nad smrću i đavlom. Što je veća patnja koja nas muči, što je neka odluka značajnija za kraljevstvo Božje spas duša,
to je majka kršćanstva više zainteresirana i otvorena. Tu se dakle može pronaći i potaknuti na pomoć, upravo ono što sam vam posvjedočio, dragi slušatelji Radio Marije. Stoljeće koje dolazi bit će s povjerenjem se uzdamo Marijansko stoljeće, u kojem će Majka Božja na jedinstven način dokazati svoju moć, mudrost i dobrotu. Stoljeće u kojem će se i nadalje vidljivo očitovati kao od Boga odabrana roditeljica, održavateljica i odgojiteljica djece Božije i poraziti sve Božije neprijatelje ovdje na zemlji. Bog je htio, tako je odredio da Božja djeca nemaju samo oca, nego istinsku stvarnu majku s jasno ocrtanim majčinskim obavezama i pravima. Snagom zakona prirode u ljudskoj naravi postoji snažan majčinski nagon koji ljude čini vrlo prijemčevima za majčinsku ljubav. Bog koji je prirodu uredio prema nadprirodnom na taj nagon odgovara na način da je djeci Božjoj darovao Mariji istinsku stvarnu majku. Sveti Bonaventura ima ovu usrećujuću činjenicu na umu kad se ne može dovoljno nadiviti načuditi Božje milosrđu koji se očituje tome da je svoju majku činio majkom svih ljudi, a time i onome grešniku koji se ne usuđuje poći k njemu olakšao povratak k njemu. Jedan stari pučki misionar jednom je prilikom u svojoj propovjedi o Majci Božjoj pred svim svojim slušateljima priznao: sada već imam 60 godina, pa ipak svakog dana sve više osjećam kako mi je potrebna majka. Marija je majka cijelog Krista, cijeli Krist, to je Krist kao Bogo čovjek i Krist kao glava s otajstvenim udovima. Prema tome ona je u pravom smislu riječi majka glave i udova, majka Kristova i majka kršćana. Naravno, kako kaže sveti Augustin, majka nas kršćana po duhu, ali i u istinu naša majka. Naša po duhu, ali i naša majka u istinu. Marijino majčinsko srce počelo je majčinski kucati za nas kad je izgovorila svoj fiat. Kada je počela kucati za spasitelja, u istom trenutku kada je postala tjelesna majka glave, postala je duhovna majka Kristovih udova, postala je moja majka. Pod križem je to srce duhovno krvarilo za mene. Marija nije imala majku samo po tome što nas ljubi onako kako to inače majke čine. Ne, njoj možemo zahvaliti na pravom istinskom majčinskom daru života u kraljestvu milosti i to daru života bez kojeg prema Božijem potpunom planu ne možemo biti djeca Božija. Tako je kršćanska narodna pobožnost u svim vremenima svaćala Marijino majčinstvo. Budući da je Marija u pravom smislu riječi naša majka, dakle, majka božanskog života u nama, ona u skladu sa istinskim majčinstvom prema nama ima trostruku zadaću. Ona je sudjelovala u stvaranju, u zasluzi božanskog života pod križem, ona ga stalno brani i to čini svojim posredovanjem milosti i ona nas treba odgojiti u savršene Kristove preslike, sve dok ne budemo izjednačeni s njim u svim situacijama. Štoviše, dok ne budemo stigli na Kalvariju i visjeli sa spasiteljem na križu, ona jest i ostaje naša tri puta divna majka.
sva je snaga u imenu Isus. Sva je snaga u imenu Isus. Sva je snaga u imenu Isus. Da slomi okove, sve okove, sve okove, slomi okove, sve okove, sve okove. Dragi slušatelji Radio Marije, došli smo do samog kraja još jedne emisije Kraljice šalje nas od srca do srca. S vama je bio urednik i voditelj Daniel i za mix pulto naša draga Martina. I još jednu kralj za jednu misao za kraj o Mariji. Teolozi kažu da je Marijino dostojanstvo kao majke Božije tako vrtoglavo, visoko, uzvišeno
da dosteže gornju granicu mogućeg, što znači da je Bog mogao stvoriti veći i savršeniji svijet, ali ne i veću majku. Dragi slušatelji Radio Marije, ovo je bila još jedna emisija Kraljice Šaljina sa srca do srca. Želim vam mir i dobro i Božji blagoslov. Ostanite dalje na valovima Radio Marije.